Poklonici teze o Hrvatskoj kao zemlji apsurda ovih su dana došli na svoje. U zemlji s 300.000 nezaposlenih nedostaje radnika. Zbog toga su iz Hrvatske udruge poslodavaca zatražili od vlade da odobri povećanje kvote uvozne radne snage s 3.000 na 5.000 ljudi. Manjak radnika odnosi se najviše na nedostatak kvalificirane radne snage u sektoru prometa, metalne industrije te turizma i ugostiteljstva. Tako hotelijeri ovih dana grozničavo po Slavoniji traže još stručnog i pomoćnog kadra, no kako je iz Slavonije na Jadran otišlo 3.000 radnika, sve manje raspoloživog kadra. Kao razlog manjka određenih kadrova u Hrvatskoj, analitičari ističu odljev radnika u bolje plaćene strane tvrtke, a s druge strane sporu proizvodnju novih kadrova koji su potrebni. Stoga se predlaže sustav planskog obrazovanja za deficitarna zvanja, a do tada prekvalificiranje nezaposlenih kadrova, što je savjet u kojemu bi mnogi nezaposleni trebali razmisliti. Defileom konjskih zaprega s tradicionalnim narodnim nošnjama i svečanom sjednicom općinskog vijeća u mjesnom domu kulture otvoren je bogat cjelodnevni program obilježavanja dana općine Čeminac, utemeljene 27. svibnja 1993. U proteklih nešto više od godinu dana novo je općinsko vodstvo na čelu s načelnikom Zlatkom Pinjuhom iniciralo više od 10 milijuna kuna ulaganja u infrastrukturu svih 5 naselja na području općine Čeminac, u kojoj živi oko 3000 stanovnika. Jedno od najvećih ulaganja bilo je obnavljanje zgrade općine Čeminac u središtu ovog naselja, te završetak radova na uređenju nogometnog stadiona u Grabovcu. U sklopu programa položeni su vijenci i zapaljene svijeće na spomen obilježjima poginulim mještanima općine Čeminac u Domovinskom ratu. 4-godišnja doba naziv je projekta koji akademski kipar Nikola Faler provodi u djelo već nekoliko godina. Danas je u Drven parku obilježeno proljeće koje je na svojem vrhuncu i to umjetničkim načinom košnje trave koji je rezultirao maštovitim otiscima na tlu koji su privukli velik broj građana koji cijene spoj kulture, umjetnosti i prirode. U manifestaciju se uključio veliki broj udruga, plesni studio Shine, škola za primijenjenu umjetnost i dizajn kao i glazbeni sastav Krijesnice i glazbeni solisti Jasna Komendanović i Kiril Naumov. Događaj je podržao i zamjenik gradonačelnika Vladimir Ham, koji je još jednom potvrdio kako su ovakvi događaji izuzetno važni za očuvanje urbanog duha kojeg Osijek živi. Osim što svakodnevno skrbe da građani imaju mjesto na kojem mogu kupiti svježe domaće proizvode u što ugodnijem ambijentu, djelatnici tržnice Osijek nađu vremena i za ostvarivanje zapaženih sportskih rezultata. Na jubilarnim 30. sportskim susretima Udruge hrvatskih tržnica Osječani su doslovno pomeli konkurenciju. Ženska ekipa osvojila je prvo mjesto u odbojci na pijesku, košarci, bočanju i pikadu, te drugo mjesto u stolnom tenisu, dok su muškarci uzeli naslove u odbojci na pijesku i košarci, dok su viceprvaci bili u šahu, stolnom tenisu i nogometu. Obje konkurencije djelatnici Osječke tržnice bili su i ukupno najuspješnija ekipa, što im je u prijelazno vlasništvo donijelo veliki pehar koji će u upravi tržnice biti do 31. sportskih susreta. Osječki gimnastički reprezentativac Robert Seligman plasirao se u finale Europskog prvenstva u švicarskom Bernu, nakon što je u kvalifikacijama na konju s hvataljkama ostvario treći rezultat, zaradivši sudačku ocjenu 15.366. Ispred njega plasirali su se Britanac Smith s 15.833 i Armenac Merdinian s 15.491. Seligmanu će subotnje finale u Bernu biti već 6. finale europskih prvenstava, za koje je pripremio svoju najzahtjevniju vježbu sa startnom ocjenom 16.600. Robert Seligman na dosadašnjim je nastupima na prvenstvima Europe osvojio broncu 2008. godine u švicarskoj Luzani, a još 3 puta je osvajao 4. mjesta. Ostala dva osječka reprezentativca, Tomislav Marković i Andrej Korosteljev, nisu se plasirali u finale na tlu. Ljubitelji toplog i sunčanog vremena neće imati što zamjeriti prognozi vremena za sutra. Prognostičari najavljuju pretežno sunčano i vrlo toplo vrijeme, ponegdje može biti vruće. Vjetar će biti slab. Najniža jutarnja temperatura zraka između 13 i 18, a najviša dnevna od 26 u Slavoniji do 30 stupnjeva Celzijevih.